Policijska postaja Petrinja ima svoju slavnu povijest još iz doba Domovinskog rata i nije slučajno da je to ratna policija. Sačuvali smo sve one najvažnije položaje, sačuvali smo Hrvatsku. Tih slavnih dana u kojima se obranila i stvarala Republika Hrvatska moraju ostati i moraju biti prenešeni mladim generacijama, jer temelj suvremene, samostalne, neovisne Republike Hrvatske je Domovinski rat. A Domovinski rat je hrvatski narod predvođen ovim hrabrim ljudima i zahvaljujem im na svemu što su učinili i zahvaljujem im na svakom trenutku koji možemo provesti zajedno. Hrvatska policija je danas vrlo moderna policija. U ovoj korona krizi svi odaju priznanje Hrvatskoj policiji na svemu što je učinila kako bi obavljala brojne poslove za koje nije se izvorno ni obučavala, međutim vrlo brzo se prilagodila ovim uvjetima i uspješnost naše borbe sa koronavirusom dobrim dijelom leži i na efikasnom radu Hrvatske policije. Neću dati da itko napada neargumentirano Hrvatsku policiju, jer to je jedan od stožera Hrvatske države, jedan uz Hrvatsku vojsku od sustava koji su uvijek tu kad hrvatski ljudi trebaju pomoć i zbog toga sam ponosan na sve ono što čine i na sve ono što su do sad napravili i na sve ono što će napraviti u budućnosti. Mir, sigurnost Europe počinje na njenim vanjskim granicama, a njezine vanjske granice su evo ovdje. Kao što su se branile u Domovinskom ratu, budite sigurni da će Hrvatska policija ispuniti sve svoje zakonom predviđene obaveze.